neku situaciju iz Džumbusa koja ti se dogodila, nekad nešto bi gledatelji htjeli vidjeti, to jest čuti. Pa ima jedna fora situacija kad smo snimali spot za Lazy-a. I dakle, to je, ne znam da li na nekog gleda, pjesma se zove Tko se boji Vuka još. I tu smo bili doslovno u full malom WC-u, kao ono u školi se ne snimalo, osnovnoj školi, tu negdje u Zagrebu. I doslovno u WC-u ti je cijelo vrijeme nas, bez pretjerivanja, 20-25, bilo ono u prostoru od 5 kvadrata. Kao bila je fora da su jedni dole, drugi su gore i kao ono... svi kao vičemo, radujemo se i to. I jako je bilo cool kako smo bili izdvojeni u sred ljeta.